Osijek. Najveći grad u istočnoj Hrvatskoj, danas političko, upravno, kulturno i privredno središte cijele Slavonije. Bilo je tako od vajkada. U gradu na Dravi se u ovom kraju naše zemlje počela razvijati trgovina, obrt, industrija. Tako je bilo i sa proizvodnjom piva, a ostalo je zabilježeno da su prve količine tog pića na obrtnički način proizvedene još 1697. godine. Temelj suvremenijem načinu proizvodnje udarjen je međutim u ovoj Osječkoj ulici. Bilo je to 1850. godine, a utemeljivač te prve slavonske parne pivovare i tvornice leda bio je Kajetan Šeper. Radilo se u toj pivovari na više obrtnički način, ne industrijski, iako je tehnologija proizvodnje bila slična kako se tada radilo u Češkoj i Austriji. Korišteni su i strojevi češke proizvodnje, ali se u cjelini malo ulagalo za unapređivanje tehnologije, povećanje kapaciteta. U tim prvim danima tadašnja najpoznatija osječka i slavonska pivovara, jer bilo ih u Osijeku još 2-3, proizvodila je na taj dosta primitivan način 600 hektolitara piva godišnje. Mada je sve do pred Drugi svjetski rat radila u istoj zgradi, ipak i kapacitet bio znatno povećan i 1940. godine Šeperova pivovara je proizvodila 7000 hektolitara piva godišnje. Po tome je bila i najveća u ovom dijelu Hrvatske. Godine Drugog svjetskog rata ostavile su svoje posljedice i u Osječkoj pivovari. Također, ni u prvim poratnim godinama se nije ništa ulagalo da bi se proizvodnja osuvremenila. Bile su to godine rada nakon nacionaliziranja Osječke pivovare, proizvodilo se godišnje u tim teškim uvjetima 4000 hektolitara piva. Nakon jedne stečajne godine pivovara je 1956. godine pripojena tadašnjem poduzeću Vinopromet, ali je ta slamka spasa bila slaba. Svima zaposlenima, tada ih je bilo 120, jasno se nametao izlaz iz te teške situacije. Poboljšati tehnologiju i povećati kapacitet proizvodnje. Djelomičan uspon u tom nastojanju zabilježen je od 1958. godine, kada je Osječka pivovara opet samostalna radna organizacija, pa do 1968. godine. U tih 10 godina uloženo je u rekonstrukciju tadašnjih 1.500.000 dinara, a kapacitet je povećan čak na više od 150.000 hektolitara piva godišnje. Povećana proizvodnja tražila je i rješavanje plasmana i u 1969. godini dolazi do integracije Osječke pivovare s trgovačkim poduzećem Vinogorjem. Sada pivovara ima i vlastitu maloprodajnu mrežu, ali stari problemi proizvodnje dalje ostaju. Izlaza nema. Treba se seliti na novu lokaciju i 1972. godine otpočela je izgradnja sadašnje tvornice. Bio je to težak i mukotrpan posao da se dođe do ovoga što sada imaju radni ljudi Osječke pivovare. Samo za izradu glavnog projekta nove tvornice, jedne od najsuvremenijih u Europi, svi zaposleni su se odrekli jednomjesečnog osobnog dohotka. Svoj posebni doprinos u izgradnji tvornice, sa kojom se sada ponose, dali su svi zaposleni, tisuće i tisuće dobrovoljnih radnih sati.
pratio je i drugi. Gradila se nova tvornica znatno većeg kapaciteta i opet je tu bio poznati problem plasmana piva na tržištu. Tada je učinjeno ono što je bilo i neminovno u trenucima kada je praksa privređivanja diktirala dalji oblik udruživanja proizvodnje, prometa i trgovine. U ljeto 1978. godine pivovara udružuje rad i sredstva s industrijsko-poljoprivrednim kombinatom Osijek sa zajedničkim ciljem unapređivanja proizvodnje, tehnologije, plasmana i stvaranja uvjeta za opće bolje poslovanje. Suvremenija proizvodnja, bolji radni i tehnički uvjeti omogućavaju i proširenje asortimana. Iako Osječka pivovara nije jedina u našoj zemlji koja proizvodi Pepsi-Colu, jedna je od rijetkih sa zlatnim trofejom. Drago je to priznanje koje je u radni kolektiv donijelo radost za uspješnu proizvodnju, ali će se svi u kolektivu sjećati 13. travnja 1979. godine. Predata je na upotrebu nova tvornica i okončani su napori svih zaposlenih u radnoj organizaciji Pivovara i Vinogorje da izgradi suvremeni objekt koji će garantirati i kvalitetnu proizvodnju. Bio je to kraj sedmogodišnjih radova da se stvore uvjeti za primjenu tehnologije koja je ravna industrijama piva u nekim evropskim zemljama, a omogućava godišnju proizvodnju za cijelo tržište slavonskog područja. U novom gigantu, sagrađenom u industrijskoj zoni u Osijeku, sve je gotovo automatizirano. Ljudski rad je sveden gotovo na minimum. Nema više memljivih podruma, drvenih posuda, primitivnih kuhaona, nepodesnih posuda za odležavanje piva. Tek sada ima svoj puni smisao moderna punionica. Sve se uveliko razlikuje od onog doba kada se radilo u nekadašnjim starim i nepodesnim prostorijama. Pivo se brzo i na vrijeme dostavlja na tržište, a samo Vinogorje ima 76 vozila. Ukupna im je nosivost 357 tona. Treba svakodnevno stići do stovarišta u Šidu, Vinkovcima, Slavonskom Šamcu, Đakovu, Slavonskom Brodu. I u još 130 ugostiteljskih objekata i gotovo isto toliko maloprodajnih mjesta. Svi mogu potrebne količine dobiti na vrijeme, jer to sada omogućava kapacitet nove tvornice. 500.000 hektolitara piva godišnje, odnosno 100 milijuna boca. Kvalitet osiguravaju najmodernija kuhaona, uređaji za kulturu kvasca, suvremeni podrumi odležavanja, filtracija, postrojenja za preradu vode. Trebalo je u svemu da se vodi briga. Nije bilo lako spojiti sve komponente, da tvornica bude ono što se željelo. Težilo se da se novom tehnologijom dostigne raniji kvalitet i renome osječkog piva. U tom se nastojanju i uspjelo. Zasluga je to cijelo kolektiva u kojem je prilikom puštanja u pogon nove tvornice bilo zaposleno 910 radnika.
završimo ovu priču o osječkom pivu. Oduvijek se u ovom kraju naše zemlje dobro jelo i pilo, a pivo je bilo omiljeno kod svih. Tako će po svemu izgleda biti i u buduće. A godina 1979. ostaće u analima pivarske industrije zabilježena kao značajan datum, kada se osječka pivovara uvrstila među najveće proizvođače piva u našoj zemlji.